što nas posebice iz Istarske županije zabrinjava u cijeloj ovoj reorganizaciji policije jest ukidanje nama dvije jako važne policijske postaje. Radi se o policijskoj postaji Buje i policijskoj postaji Buzet. Zašto su nam one iznimno važne kao i ostale naravno? Pa zbog toga što u Istarskoj županiji kroz te dvije policijske postaje zapravo se upravlja cijelom našom kopnenom granicom. Ne moram niti govoriti da policijska postaja Buje, dakle, upravlja i graničnim prijelazima Kašteli Plovanija. I sami znate da tijekom jako frekventne turističke sezone tamo pređe i preko 19 milijuna putnika i brinu istovremeno za građane koje se nalaze na tom području, ali i za sigurnost gostiju koji borave. Također treba reći da nam nije jasna ta navodna reforma i reorganizacija, budući da je upravo policija uložila i u samu obnovu infrastrukturu, dakle cijele zgrade policijske postaje u Bujama, pa nam nije jasno zašto bi sada selili istu pod umak. Treba reći da što se tiče radnih mjesta, u Bujama se radi o sistematiziranom 125 radnih mjesta, u Buzetu 85 radnih mjesta, a također treba naglasiti na području policijske postaje Buzet, tamo svakodnevno, mogu reći čak među najvišim postotkom u Hrvatskoj na dnevnoj bazi, imamo priljev migranata i zapravo se radi o izuzetno jednoj zahtjevnoj i složenoj koordinaciji policijskih snaga i ne vidimo uopće smisao da bi se ta policijska postaja stavljala pod Pazin. Kako nam kažu i samih izvora unutar policije, oni su izuzetno nezadovoljni predloženom reorganizacijom, posebice zbog toga što kažu da će to samo dovesti do teških kozmetičkih promjena, odnosno da će šefovi tih policijskih postaja sjediti umjesto u Bujama i u Buzetu, u Pazinu i Umagu, a da zapravo se ništa bitno neće promijeniti. Ministar se hvali da će cijela ta reorganizacija paziti donijeti 1.600.000 kuna ušteda. Dakle, cijela reorganizacija na razini Hrvatske je 1.600.000 kuna usluga, građani će biti zakinuti za niz usluga koje im pripadaju. Treba reći da su Buje i Buzet, kao i mnogi u Hrvatskoj manji gradovi, prvo su prije dvije godine izgubili i sudove, zatim su uspostavljene stalne službe i onda su im ukinute i te stalne službe. Paralelno, policijska uprava, i sami znate, ima unutar svoje sistematizacije 51 djelatnika sistematiziranog za odnose s vjerskim zajednicama. Što god to značilo, ne žele odgovoriti koliko nas to sve ukupno košta, a onda istovremeno se ukidaju policijske postaje na izuzetno, možemo reći, rizičnim i frekventnim područjima. Evo, ja se zahvaljujem.